ma nema luksuza, pa nema nikakvog luksuza, pa moramo se naučiti već jednom da postoje primjereni uvjeti za rad. Tranzicija, ova tranzicija 40-ak dana od kraja izbora do inauguracije je upitna. Treba je zakonima regulirati, treba se znati što u tom razdoblju radi novo izabrani predsjednik ili predsjednica. Mi smo se snašli, obavili smo razgovore i sastanke u tom prostoru, to nije nikakav luksuz, to je jedna prostorija u kojoj su se održali sastanci. Mislim da nema uopće razloga da se to napuhava medijski. Kad je ured predsjednika predložio Vilu Weiss, odmah je prihvaćena, sve je dobro. Znači nije riječ o predsjedničkom apartmanu hotela Sheraton? Riječ je o jednom uredu u predsjedničkom apartmanu hotela Sheraton. Koliko je to koštalo? Mislim da će kolega da zna nešto manje od 45.000 kuna. I to je iz donacija i iz kampanje? To je sve regularno plaćeno, dobit ćete račun, dobit ćete sve informacije, nema nikakvih zamjeti, ništa regularno iz kampanje, jer je to završeno. Eto. Hvala. Hvala.